gledateljice i dragi gledatelji, nakon nekog vremena pauze, koliko nas nije bilo u studiju 20A, vraćamo se i to se vraćamo, rekao bih, u velikom stilu. Naime, gost današnje emisije je načelnik općine Kostrena Dražen Vranić, a kad kažem u velikom stilu, vidim da svi mi, neovisno o tome gdje živimo u ovom našem riječkom prstenu ili šire, volimo otići u Kostrenu zbog čitavog niza razloga, recimo ljeti je to Šetnica. Kako vam uspijeva tako fino držati jednu tako tešku općinu zapravo za napraviti sklad vrlo neizgodne industrije i vrlo lijepog života? Evo, prije svega lijepi pozdrav gledateljicama i gledateljima. Pa, općina Kostrena, odnosno mještani Kostrene, dugi niz godina imaju taj nekakav suživot sa industrijom i to nosi svoje prednosti i nosi svoje mane. Pokušavamo, evo, naša Šetnica je poznata pored evo, neke one opatijske sastane nekako druge strane, ali isto tako evo, i naše plaže su dosta popularne i ja bih rekao da smo mi destinacija gdje stanovnici grada Rijeke, riječkog prstena, drage volje dolaze se kod nas kupati. Želimo to dalje održati, odnosno želimo da naše plaže, naš okoliš bude čist koliko je to moguće uz suživot sa industrijom. Vaše permanentne aktivnosti svih ovih 3 godine koliko su na čelu općine u ovom mandatu su usmjerene prema smanjenju zagađenja. Dakle, imate stvarno i rafineriju i termoelektranu koji su idu u red većih zagađivača. Zadnji potezi koji ste na vijeću bili proveli slute u tome da bi se moglo konačno doći do promjena i da bi se realizacijom novog zakona odnosa prema zagađivačima može doći do novih sredstava koje ćete sasvim sigurno opet iskoristiti u poboljšanje kvaliteta života. Pa da, mi nažalost evo zadnje 2 godine imamo dosta tih nekakvih ekoloških situacija. Krenulo je, evo sad će biti 2 godine sa onim izljevom goriva iz termoelektrane. Imamo permanentno curenje iz područja rafinerije. Osim toga, zadnjih 2 godine, nažalost, imamo i drugu kvalitetu zraka. Nikad je kvaliteta zraka bila prve kategorije, znači da je kvaliteta otišla korak unazad. Buka koja se pojavljuje sa postroja rafinerije, odnosno gradilišta Viktor Lenac. Želili smo, dakle, općina Kostrena poduzima čitav niz aktivnosti koje su u našim domeni da se takve stvari ne događaju. Nažalost, mnoge stvari se i dalje u tom smislu događaju. Pa smo želili napraviti određeni iskorak na način da smo evo, svim tim velikim trgovačkim društvima koji se bave tom proizvodnom djelatnošću od gradilišta termoelektrane do rafinerije, želili poslati jednu poruku, a to je poruka da počnu primjenjivati najviše ekološke standarde, da sve svoje strategije koje imaju za zaštitu okoliša ne bude mrtvo slovo na papiru, nego da zbilja ih počnu primjenjivati. Tako je i općinsko vijeće, na posljednjoj sjednici općinskog vijeća, donijelo odluku o povećanju komunalne naknade za ta 3 subjekta, ne za mještane i za ostale gospodarske subjekte, nego isključivo za ta 3 subjekta, s ciljem da se, dakle, potakne njih da počnu primjenjivati najviše ekološke standarde, a iznos koji će se dobiti od te komunalne naknade ćemo zasigurno vratiti u kvalitetu života, isto tako i u nekakve segmente zaštite okoliša. Primjerice, evo, mi sad gradimo novi vrtić koji ima potpuno zelenu priču sa kompletnom, ne znam, sa sunčevom elektranom na krovu, recikliranje vode. Postojeći vrtić ima već to. Samoodrživo zapravo. Samoodrživo. Želimo, dakle, i sve to skupa ulagati u te nekakve javne objekte koji bi imali i tu ekološku komponentu. Iznos je iznad 1 milijun eura koji bi se povećao, je tako? Na, pa za ukupno, iznos. za sva tri subjekta je ukupno oko 1.400.000 eura, govorim za sva tri subjekta zajedno. Sve, no, kažem, mi imamo čitav niz i drugih aktivnosti vezanih za kvalitetu života, ja bih rekao čak i mnoge nekakve nadstandarde koje i želimo dalje zadržati, isto tako dovesti možda nekakve druge situacije da naši mještani žive kvalitetnije, odnosno da Kostrena i dalje bude pored, evo što ste rekli, mjesta gdje će se doći mnogi ljudi prošetati, uživati u plažama, ali i poželjno mjesto za život. Tako je, da je poželjno mjesto za život pokazuje zapravo i određeni objekti jako visokog standarda, dakle ljudi vam stvarno vjeruju. Mislim, kada gradite kuću,
privatnu kuću, to radite u pravilu za čitav život i ne samo sebe, nego generacija koja dolazi. Dakle, očito da vam ljudi koji nisu nužno iskustvene vjeruju da sve što činite, činite za dobrobit upravo ekološku, ali i tu društvenu. Tu ste iznimno, dakle, jedna od najjačih općina u Hrvatskoj po kvaliteti standarda života. Pa to je pokazatelj toga je između ostalog da smo evo i na posljednjem popisu stanovništva, mi i općina Miškovo je jedini ovdje u Rijeci i Riječkom prstenu imali povećanje broja stanovnika. Želimo, dakle, čitavim nizom aktivnosti taj izdašan proračun vratiti prema mještanima, odnosno osigurati mještanima što kvalitetniji život. Radimo određene stvari koje su vrlo značajne za život. Sada proširujemo, odnosno gradimo novu zgradu dječjeg vrtića, tako da ćemo doći u poziciju da sva djeca Kostrene mogu ići u Kostreni u vrtić i imat ćemo, dakle, vrtić sa novih 90-ak mjesta sa 5 odgojnih skupina. Prije toga smo, koliko god to zvuči možda malo neobično, napravili i proširili groblje u Svetoj Luciji. Sad ćemo proširiti i groblje u Svetoj Barbari. To su isto važni segmenti društva. Pripremamo, evo, krenuli smo pripremu određene dokumentacije za proširenje škole. Škola je inače osnivač županija i vjerujemo da najprije sad rješimo projektno građevinsku dokumentaciju. Morat ćemo proširiti kapacitet škole. Isto tako, evo, krenuli smo jednu realizaciju vrlo značajnog projekta, ne samo na nivou općine Kostrena nego i županije, to je izgradnja centra za starije osobe. Upravo sam to i htio to pitanje postaviti. Dakle, spomenuli ste groblje, da, naravno da svi bježimo od nekakve, a nisu morbidne priče, ali svi se bojimo jela tog nekakvog kraja, pa ne želimo o tome razgovarati, ali je neprijeporno da duže živimo i isto tako da starimo. Dakle, vi ste rekli da ste riješili, odnosno na putu ste rješenja problema neupisane djece, što je stvarno nonsens. Sve manje djece, a ne moguće da nema mjesta u vrtićima kad nas je tako malo, ali nas je sve više starih. Veliki je problem na području Rijeke, pa i šire i županije. Na kraju krajeva, jedan dio su broj mjesta, a drugi dio koji je zapravo skoro poguban su cijene. Prosječna cijena privatnog doma za starije osobe oko 1500 eura, prosječna mirovina, ako sam čak rekao, možda sam rekao i previše, 500 do 600. Kako mislite, izgradit ćete, proširit ćete kapacitete? Da li će ljudi to moći fizički, odnosno financijski podnijeti? Ovaj projekat doma za starije osobe, odnosno sada, kako se zove centar za starije osobe, s obzirom da smo mi jedan od 18 nacionalnih centara koji je financiran iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, je projekat koji je ideja gotovo od osnutka općine Kostrena. Evo, ja sam ovom prilikom isto tako i zahvaljujem i svojim prethodnicima i svim onima koji su na bilo koji način doprinijeli da konačno, evo, ovaj projekat zaživi. Mi smo taj projekat, dakle, kandidirali na taj natječaj od strane nadležnog ministarstva u suradnji sa partnerom županijom, upravo iz razloga da bi, dakle, taj dom mogao ući u takozvanu mrežu gdje bi se mogla i ostvarivati decentralizirana sredstva, kako bi onda uz ta decentralizirana sredstva, uz sufinanciranje jedinice lokalne samouprave, iznos prema krajnjem korisniku bio prihvatljiv i da bi taj dio ljudi koji budu stacionirani u tom domu mogli sebi to priuštiti. Dakle, da to budu bitno manje cijene i bitno drugačije cijene od onih domova koji nisu u tim. Da, jer, kažem, kad postoje kapaciteti s cijenom koja negdje po 2 do 3 puta nadilazi cijenu mirovine, ukoliko osoba, nažalost, nema nekog ko bi mogao pomoći ili nije vlasnik stana da se tu riješi, dolazimo u jednu stvarno apsurdnu situaciju. Ovo je znači dobra vijest, svi smo stari, tako da... Pa ovaj naš dom će vam biti dom takozvane četvrte generacije, dakle, to je dom koji nije samo vezan za institucionalne usluge. On je koncipiran da će imati i 5 takozvanih izvan institucionalnih usluga, dakle, pored 140 ležećih mjesta i centra za Alzheimerovu bolest, koji je, za što je predviđeno 20-ak mjesta, imat ćemo 5 izvan institucionalnih usluga, to su dnevni boravak, poludnevni boravak, pomoć u kući, razna savjetovališta. Dakle, kroz te izvan institucionalne usluge biti će moći obuhvaćeno oko 300 do 400 ljudi koji će moći konzumirati te usluge. Danas je koncept tih stvari da se, dakle, i ljudi koji žele biti u svojoj kući, ali da imaju određenu skrb, ju mogu dobiti kroz taj centar, ili isto tako da ljudi koji
žele imati određeni, ne znam, poludnevni boravak gdje se ljudi stariji mogu okupiti, družiti, poručati i otići. Pa i čisto da jedni od drugima imamo saznanje u kakvom su... Tako je, jednu socijalnu komponentu da se ljudi mogu na neki način viđati, dakle da nismo samo putem ovih društvenih mreža, nego da je ovako uživo koje da se porazgovaramo. Da, ali u svakom slučaju, jako zanimljivo je, čini mi se to nije drugi po veličini dom u Županiji. Da, to je... Sve su ovo drugo mali kapaciteti, 10, 15, 20. Da, nažalost u našoj županiji, ali i općenito u Republici Hrvatskoj još treba jako, jako puno kapaciteta. Županija Primorsko-goranska je bila u ovom segmentu, evo kada smo sada svi prijavljivani na ovaj natječaj, među slabijima u Republici Hrvatskoj u odnosu na broj stanovnika starijih od 65 godina. Ali evo, upravo sa ovim našim domom i nekakvim drugim kapacitetima koje županija želi otvoriti, vjerujem da će se tu bitno stvar promijeniti, ali će to još uvijek isto biti daleko od onih realnih i stvarnih potreba. Iako smo, evo, došli smo do starih osoba, a vrijeme je adventa i, dobro, advent je za sve jednak, nego išao bi još malo koračić čak dalje u povijest. Jedna iz niza razloga jakih žena. Kada ne smjena na 4 mjeseca, nije bilo nekad i po godinu, pa i po 2 godine. Dakle, žene su morale preuzimati vlast, da to tako kažem, u kući. Dakle, dolazim na jedne pomalo neobične situacije. Neko pita ko strena, u mi prvi pade Santa Barbara, Sveta Barbara, pa Lucija. Pravite, vaš zaštitnik je Nikola. Kako se uspio, pored jakih žena, ko strene, Sveta Nikola probiti da bude broj jedan? Pa evo, vjerojatno zato što je Sveti Nikola je zaštitnik pomoraca. Ali onih njih nije bilo, dakle, a ovdje 2 žene. Ali je Kostrenu obilježilo pomorstvo, pomorci, kapetani i upravo evo, je to zato i dan općine, ali isto tako mi smo prošle godine otvorili i kuću kostrenskih pomoraca, upravo kako bi se baštinila ta pomorska tradicija, kako bi se mogla pokazati prema svim onima koji nisu žitelji Kostrene, koji žele vidjeti kako je u stvari život pomoraca, pa upravo i dolazimo do ovoga. Dakle, u našoj kući kostrenskih pomoraca možete vidjeti i kako je živjela jedna kostrenska obitelj. Mnogi pomorci ih tada, u ona nekad davna vremena, nije bilo po godinu, 2, 3 i 5. Ovdje nema ga više. Tako su i žene u stvari bile te koje su bile nositeljice svega toga, a tako se i Kostreni rodila i bratovština Svetog Nikole, koja je na neki način preteča sindikata. Davno, dakle, pomorci su odlazili, nije ih bilo, znali su i ne vratit se, izgubiti živote negdje na moru. I onda je upravo ta bratovština skupljala određene novac, hranu, to se zvalo takozvano sajanje, kako bi se pomoglo onoj obitelji ili onoj udovici koja je ostala poslije poginulog pomorca i djeca i školovanje, s obzirom da je to zbilja ono kruh sa 7 kora. Bilo je lijepo, bilo je svečano. Vidim da i crkva vas poštuje, da kada jednom svećenik dođe kod vas, taj više ne odlazi čitav svoj radni vijek. Dakle, nagradu koje je za životno djelo, je tako? Pa da, dodijelili smo nagradu za životno djelo veličastom bivšem župniku Ivanu Stošiću, osobito drago i evo ja i zajedno s vijećnici smo i pokrenuli tu inicijativu. Župnik Stošić je bio 38 godina župnik u Kostreni. Kaže, ja čistio crkve. I zbilja je ostavio veliki trag u Kostreni i želili smo dati jednu počast čovjeku koji je ostavio takav jedan trag, ne samo u crkvenom smislu, nego u svekolikom smislu. On je zbilja bio čovjek onako koji je bio svagdje jedan vrhunski intelektualac i mislim da je evo to nešto što smo, najmanje što smo mogli mu dati znak pažnje za sve što je radio ovih 38 godina. Lijepo. Imate sjajan društveni standard, imate vrhunske rezultate u sportu, mogli bi vjerojatno i puno više, stalno obnavljate, imate bogato strukturiranu i turističku zajednicu, i centar za kulturu. Advent, vrijeme adventa, šta sve očekuje do kraja godine? Pa evo, nama su, kao što ste već bili rekli, dani općine u svo ovo blagdansko vrijeme, krenu sa Svetom Barbarom, koju smo imali 4. sad 6. Svetog Nikolu, petak nas očekuje Sveta Lucija. Petak 13. Lucija. Da, Sveta Lucija i zbilja jako veliki, bogati program. Centralni događaj je bio vezan uz dan općine 6.
kada smo imali svečanu sjednicu, ali u subotu kada smo imali takozvanu našu Mikulnu, gdje je bio program za od popodneva za djecu do koncerta Maure Stareja, Alena Vitasovića, dakle za sve nešto. Međutim, evo i nadalje će biti razno raznih događanja. Ovu subotu ćemo imati tradicionalno okupljanje, jedno druženje naših umirovljenika. To bude oko podne, jedna ručak, ali bude i nekakav bend, pa se tu i zapleše. Pa se tu i zapleše, bude ovaj dobrih i lijepih stvari. Isto tako za Lucinu ćemo imati program vezano za obilježavanje tog našeg sveca. Imamo jednu novu, sada govorim ono što će biti u budućnosti, već su se neke stvari događale. Po prvi put ćemo imati i Beč u Kostreni. Dakle, to će biti 15. prosinca u nedjelju, tako božićno novogodišnje pjesme vezane kao iz jedne bečke kavane preraspodijeljene u Kostreni, tako da bi to trebalo... Predivno, u stvari, kad čovjek ono gleda, pričali smo, spomenuli smo, dakle, da su, pa može, da ne ulazimo u nekakvu strukturu vrijednosti, arhitektonski, vrlo zanimljive vile, znam da imate i stanove koji idu u zonu poslovnih stanova, tako koliko se tu stanova predviđa? Pa predviđa se 16 stanova, dakle mi smo već prije bili krenuli u taj POS-ov program, imali smo jednu lokaciju gdje je se otvorila mogućnost da dodatnim izradom preprojektiranjem takozvanim dođemo do većeg broja stanova kako bi ih to mogli ponuditi. To smo obavili, ishodili smo i dozvolu građevinsku, obavili smo i dodatno turiranje svih onih koji su zainteresirani s obzirom da je sad i povećan broj. I sad nam je sljedeći korak da sa nadležnom agencijom APN-om dogovorimo dalje korak, odnosno prenesemo to svu dokumentaciju na njih i da krene i realizacija izgradnje tih poslovnih stanova. Ja sam si reći da nećemo politici, ali sada sam skoro, moram se ugriza za jezik, mislim da bi vi mogli preskočiti ove izbore. Sljedeće parlamentarne ušpara taj novac i uloži opet u nekakve društvene sadržaje. Šta znam, teško da naći neku manu u toj općini, osim manu nas koji ne živimo u njoj, šta nismo u njoj. Pa sigurno da postoje, uvijek se može bolje, uvijek može na drugačiji način. Evo ja osobno, mi je drugi mandat, dakle ušao sam u cjelokupnu ovu priču, da tako kažem, zajedno sa ljudima oko mene, upravo sa željom da u našem mjestu napravimo određene nekakove iskorake, da bogati proračun čim više vratimo u zajednicu, da ne samo kroz infrastrukturu, nego i kroz čitav niz drugih aktivnosti. Dakle, mi imamo vrlo velike ulaganja i u socijalu, u zdravstvo, u odgojno-obrazovni dio. Nama je, u cijeli spektar, oni stvari koje nisu ono čisto građevina i nekakva infrastruktura, sport, dakle želimo zadovoljiti sve one stvari koje ljude interesiraju, gdje oni mogu ostvariti sami sebe, naći nekakav interes, smisao koji ih interesira. Hvala na gostovanju u našoj emisiji. Vašim žiteljima, stanovnicima općine Kostrena želim sretan Božić i vrlo uspješnu iduću novu godinu, vama osobno i vašoj obitelji također, i do nekog skorog viđenja. Hvala vama, evo ja bih čestitao svim gledateljima, ali isto tako i žiteljima Kostrene sretan Božić i zaželio uspješnu narednu